Vrijeme je za ekonomske minute studija 4, pa smo u goste pozvali, a kog bi drugog nego iskusnog istarskog bubnjara, rock bubnjara, Sašu Petkovića. A neposredan povod je njujorško natjecanje. Najveće i jedno od najprestižnijih svjetskih natjecanja u kvaliteti ekstra djevičanskih maslinovih ulja, na kojem je sudjelovalo 28 zemalja sa 1159 uzoraka. Istarska ulja su pokupila 30 zlatnih medalja, ali znakovito je da su u ovu svjetsku konkurenciju se probila i sve više se probijaju i ulja iz Dalmacije. A kakve veze sa svim ima bubnjar s početka priče, on od maslina niti ne živi. Istina, ali svaki put kad je ulje s njegovog OPG-a stiglo u New York, dobio je zlatnu medalju. I tako 3 puta. Pa vi zaključite sami. Gost studija 4, gospodin Saša Petković. Gospodine Petkoviću, vi ste zapravo po obrazovanju ekonomist, po ljubavi bubnjar, živite od marketinga, a kakve tu veze imaju cijele priče masline? Pa evo, najprije dobar dan i hvala na pozivu, Željko. Ja sam se počeo baviti maslinarstvom 2014. godine i uz suprugu Vedranu Rakovac uzgajam otprilike 550 stabala maslina u jednom lijepom istarskom selu koje se zove Rakovci. A naš proizvod je ekstra djevičansko maslinovo ulje koje smo mi nazvali Bilini. Dobro, a kako ste vi upali u cijelu tu priču? Dakle, niti po obrazovanju, niti po ono što ste radili, niti po ljubavi, zapravo niste spadali u maslinarstvo, nego evo šta, čovjek prije 5 godina odluči se baviti maslinarstvom i onda nakon tih 5 godina šalje svoje uzorke na najveće svjetsko natjecanje u New York i dobije 3 puta zlatnu medalju. Pa bilo je čak i malo drugačije. Bilo je doslovno uz svakodnevni rad na mjestu menadžera prodaje u jednoj marketinškoj agenciji, desilo se to da je moja supruga naslijedila te maslinike i bilo je doslovno odmah zavrnuti rukave i krenuti u uzgoj maslina. Odmah potom smo poslali naše prve uzorke našeg ulja i ispostavilo se da imamo jackpot ulje. Dobro, dobili ste 3 puta, odnosno 4. put vam je izmaklo. Kako i zašto? Pa desilo se ovo što vi spominjete vezano za natjecanje u New Yorku. Da. Međutim, mi smo, nakon što smo se počeli baviti maslinarstvom 2014. prvo smo počeli slati ulje na regionalno natjecanje, gdje smo također osvajali zlatne medalje, čak i šampionsku medalju na najvećem regionalnom natjecanju Maslina Split. A što se tiče ovoga što ste rekli, ovaj jedan fail, znači jedna godina kad nismo bili sa zlatom u New Yorku, to je bilo lani, desilo se da smo koncem veljače, mi smo poslali naš uzorak ulja Bilini u New York, međutim zapelo je sa poštom, desila se pandemija i ulje je stiglo u New York tek koncem svibnja, što je bilo za 3 dana prekasno da bi senzorski panel mogao ocijeniti i kušati naše ulje, tako da smo nažalost lani nismo bili praktički prisutni što se tiče samog natjecanja. Dobro, ljudi, odnosno svi, navikli smo da istarska ulja dobivaju različite nagrade na međunarodnim natjecanjima, međutim, čini se da će se evo ovaj njujorško natjecanje 2021. pamtiti po trijumfalnom izlasku dalmatinskog maslinarstva na međunarodnu scenu. Je li tome razlog što oni sad šalju više uzoraka ili je stvarno došlo do nekakvog rasta kvalitete u dalmatinskom maslinarstvu? Pa mislim da je oboje. Znači, vjerovatno već znate da je Istra godinama već radi na razvijanju brenda svojih i kvalitete svojih ulja i mi smo u Istri s tim i nagrađivani već godinama kao najbolja maslinarska regija na svijetu od strane najpoznatijeg svjetskog vodiča ekstra djevičanskih maslinovih ulja, to je Flos Soleil. A što se Dalmacije tiče, ja osobno znam iz prve ruke da i Dalmatinci imaju vrhunskih ulja i drago mi je da su se ove godine odlučili jednostavno organizirati se bolje i prikupiti više uzoraka, poslati u New York, a što je i rezultiralo i kao što vidimo i brojnim nagradama i ja ovim putem čestitam nagrađenima. Dobro, recite za gledatelje, dakle Flos Soleil i ovo njujorško natjecanje, koje je vama maslinarima važnije? Pa Flos Soleil nije nagrada, Flos Soleil je vodič. Znači, ako vas vrstaju u vodič, tako da ste dobili nagrade. Tako je, ali radi se o tome da je Flos Soleil kao vodič je u Istri, barem, ne znam kako je s Dalmacijom, ali u Istri je svojevrsna maslinarska biblija. Znači, kad ti dođu kad dođu kupci iz Italije na vrata, znači, raspitivati se za tvoje ulje, prva stvar je jesi li u Flos Soleil vodiču. Ne. A što se tiče New Yorka, New York je najveće globalno natjecanje ekstra djevičanskih maslinovih ulja i osvojiti zlato na takvom natjecanju možete i sami misliti da je osjećaj vrlo dobar. Dobro, prema broju nagrađenih ulja, ono što sam ja vidio, mi smo se svrstali negdje uz bok ovih
dakle, ali stvarno velesila, ja bi to rekao, proizvodnji ulja, Italije, Grčke, Španjolske, čak smo bolji i od Turske. Ali da se ne bi previše zanosili, u čemu im ne možemo konkurirati? Pa ovako, što se tiče ovih svjetskih velesila proizvođača maslinovih ulja, to je na prvom mjestu i Španjolska, to daleko na prvom mjestu. Ja ću sad dati samo evo gledateljima, možda bude interesantno, podaci iz 2017. godine, znači sad unatrag samo nekoliko godina, nije bilo davno. Španjolska je proizvela 1.300.000 tona maslinovog ulja, Grčka i Italija su bile na drugom i trećem mjestu sa po 190.000 tona, Hrvatska 5.000 tona. Tako Dobro, da, to je Španjolska ako svi ostali zajedno. Pa praktički da, možda i više od toga. Ali radi se o tome da te vele sile maslinarske u svijetu sa metodama uzgoja i načinima prerade maslina ulje, to je jedna druga priča. Znači mi u principu jednostavno nismo na istoj razini po tom pitanju da bi govorili o nekakvoj kvantiteti, ali što se kvalitete tiče itekako konkuriramo, kao što ste i sami prepoznali, sa ovih svjetskih natjecanja i mislim da u tom smjeru Hrvatska mora i može jedino i nastaviti. Kvantitetom jednostavno površinski ne možemo konkurirati, a što se tiče kvalitete, radi se o tome da je naša mala proizvodnja za svjetske pojmove bi trebala nekako marketinški se pozicionirati na način da postanemo globalno prepoznati kao butik ulja. Znači da mi postanemo... Dakle, to je naša nekakva tržišna niša, ajmo reći. Tako je, upravo to. Znači mi bi trebali pikirati vodeće svjetske restorane, vodeće svjetske delikatese, znači da naša ulja budu prepoznata, da kad se čuje u svijetu hrvatsko maslinovo ulje, da ljudi znaju a priori da je to vrhunska kvaliteta maslinovog ulja koja se ne može baš naći svugdje i svaki put. Ne. Tako da ja kažem, to je nekakva naša prilika koju bi mi trebali iskoristiti. Dobro, ali koji su onda kanali distribucije tog ulja? Ne možemo ići, kao što to može Španjolska, Turska, Italija, dakle u velike distribucijske lance, a opet maslinari moraju prodati to svoje ulje. Ne mogu ga prodavati samo na kućnom pragu, jer to je dosta neefikasno. Što učiniti? Kako ekonomski pomiriti dvije strane? Sad ste sami već odgovorili na pola pitanja. Htio sam reći ovako, znači što se tiče kanala distribucije, situacija je donekle problematična, jer u Hrvatskoj je svaki proizvođač praktički sam formira svoje kanale distribucije, što može biti sretno, a može biti i ne toliko sretno rješenje. Ono što znamo je da brojni mali proizvođači, a takvih je većina u Hrvatskoj, imaju problema od pojave pandemije, jer ranije, prije pandemije, nije bilo problema. Znate i sami, bilo je turista, Hrvatska je turistička zemlja, tako da turisti će sigurno proći mojom ulicom i proći će pored mojih vrata i kupiti. Sad kako je pandemija došla, to je neugodno iznenadilo sve i ljudi koji nisu toliko vični drugim metodama i kanalima distribucije imaju problem. Ono što je moje mišljenje je da je šansa i ono što bi trebalo se stvoriti u Hrvatskoj, to je jedna udruga koja bi objedinila maslinare Hrvatske koji proizvode nagrađivana ulja, znači da su to stvarno dokazano kvalitetni proizvodi i gdje bi onda jednostavno modernim metodama, prvenstveno marketinškim, bi pokušala stvoriti kvalitetne kanale distribucije koji bi dosegli onaj cilj o kome smo ranije govorili, a to je da vodeći restorani sa ponosom predstavljaju hrvatska maslina ulja. Da treba doći do tih restorana, naime... Upravo o tome se radi, ali na koji način? Problem je u tome što veliki broj udruga u Hrvatskoj koji postoje maslinarskih još uvijek rade na one staromodne načine, godišnje skupštine, tiskani, neki brošurice i tako dalje. Rijetki su uopće upoznati sa metodama modernog marketinga, poglavito onog na internetu. I distribucije putem online, dakle da možete naručiti putem weba, da vam isporuče dronom ili kako. Što se tiče web prodaje, ja ću vam samo reći da što se naše prodaje tiče, prodaja preko našeg web shopa čini otprilike 50% ukupne prodaje našeg ulja. Znači polovica ide preko weba. Točno. Koliko su ove nagrade, ova nagrada ili bilo koja druga nagrada, koliko je ona samom proizvođaču isplativa? Odnosno, ajmo to tako reći, koliko podiže cijenu samog ulja? Pa to ovisi od slučaja do slučaja. Radi se o tome da proizvođači ulja bi trebali znati iskoristiti činjenicu da su osvojili tako prestižnu nagradu. Ja bih rekao da bi barem trebali informirati one svoje najvjernije kupce o tome. A što se tiče ovoga ostaloga, cijena nije uvjetovana isključivo dobivenim nagradama. Radi se o kompletnom brendu, marketinškoj pozicioniranosti istoga, znači prepoznatljivosti samog brenda. Ali nagrada odlično dođe za nekakav kao zamašnjak, gdje proizvođač onda može ponešto podići svoju cijenu. Dobro, onda to ispada da je marketing važniji od same kvalitete i dobivenih nagrada. Pa ne, nego obrnuta stvar. Ako nemaš kvalitetan marketing, ti si kao da namiguješ curi u mraku. Ti namiguješ, a ona ne zna za to. Tako da. Dobro, a je li, ajmo ovako reći, je li svakodnevno uživanje
u tim vrhunskim uljima običnom potrošaču, prosječnom, skupo? Mislim, je li to samo za probrane, za neki klub koji, vaš čudaka koji se nađe, pa onda uživa i veli, ovo svjetski nagrađeno ulje je bolje od ovoga, ili je to za opću populaciju? Pa ovako, znači to ovisi o potrebama ovog samog korisnika i njegovim financijskim mogućnostima. Znamo i sami da u Hrvatskoj postoje recimo tročlane obitelji koje imaju naviku korištenja 5 litara ekstra djevičanskog maslinovog ulja godišnje, a ima i oni koji imaju 50 litara malo. Znači, ovisi o njihovim ukusima, da li im se sviđa ili ne, a i ovisi o financijskim mogućnostima. Ono što sam htio spomenuti je da sam nedavno na web stranici našeg OPG-a napisao blog članak sa naslovom Zašto je ekstra djevičansko maslinovo ulje skupo? I to je provokativan naslov, zato što je baš unutra sam stavio jednu usporedbu, odnosno jedan primjer konvencionalne večere kući pripremljene, gdje je recimo jedno serviranje, jedna doza, ajmo tako nazvati, kvalitetnog vrhunskog vina po osobi za vrijeme večere bi koštala recimo 30 kuna. A jedno serviranje vrhunskog ekstra djevičanskog maslinovog ulja, koje je kao skupo smo rekli, bi koštalo između 2 i 3 kune, tako da je to sve stvar gledišta. Da, dobro, ali ljudi će prije dati 20-30 kuna po osobi za vino nego za ekstra djevičansko maslinovo ulje, odnosno, ajdemo biti praktični. Može li prosječni kupac ili prosječni potrošač razlikovati kvalitetu ulja koje je dobilo zlatnu medalju od onog drugog koje može kupiti u nekom trgovačkom lancu za 44, a vidio sam sad i po 39 kuna litru? Može li on osjetiti tu razliku, ili ako ne može, onda zapravo cijela priča nema smisla? Pa rekao bih da može, a reći ću iz vlastitog primjera. Znači, za razlikovati ta dva proizvoda koja su, ja bih rekao, potpuno drugačiji, znači jedan od drugoga, ne treba biti pretjerano educiran, dovoljno imati prosječan okus njuha i osjet njuha i okusa. Ja nikad neću zaboraviti prvi dan mog tečaja za sommelijera maslinovih ulja. Posjetili smo jednu istarsku uljaru i svim polaznicima tečaja su bile poslužene 2 čašice. U jednoj je bilo vrhunsko ekstra djevičansko maslinovo ulje iz Istre, u drugoj je bilo ono ulje iz supermarketa za 40 kuna. I bez da sam uopće krenuo sa tim tečajem koji je bio dug i naporan, ali korisan, odmah sam primijetio razliku na način da sam čisto približio čašicu nosu, sam primijetio da naše ulje kvalitetno koje je napravljeno u Istri miriše po zelenim notama, travi, svježini, voću, a ono drugo meni barem mirisalo na nekakvo kemijsko otapalo. Znači, evo doslovno, moja prva asocijacija je bila, podsjetilo me na miris koji se osjeti kad voziš autocestom pored nekakvog kemijskog postrojenja. Na to je mirisalo meni. I onda sam kušao jedno i drugo, opet kažem, needuciran, znači tad sam bio kao i svi drugi ljudi na tržištu maslinovih ulja i naše ovo ekstra djevičansko maslinovo ulje mi je onako imalo jednu lijepu, finu gorčinu u ustima, imalo je asocijaciju na nekakve orašaste plodove i kad sam ga progutao prouzročilo je ono famozno peckanje u grlu, ne? A to peckanje prouzročavaju oni zdrave komponente u maslinovom ulju. A ovo drugo ulje su mi rekli nemoj to kušati, ja sam svejedno kušao jer sam htio sam dobiti nekakav kontrast i dobio sam ga, nažalost. Ali evo kažem, iz jedne laičke perspektive kažem da se to može napraviti, ali bitno je reći sljedeće. Ljudi bi trebali kušati ono što kupuju, jer ljudi često kupe bočice maslinovog ulja u supermarketu i ni ne kušaju ga samo za sebe, nego ga samo dodaju hrani. Oni se nadaju da će podići kvalitetu te hrane na taj način, a često je slučaj baš obrnut. Pa dobro, ali te veliki proizvođači koji proizvode ulje u velikim količinama, vjerojatno su došli do tog stupnja kemijske, tehnološkog napretka da mogu napraviti nekakva neutralna ulja, dakle koja neće bacati kada uđete u skladište od kemoboje, dakle vjerojatno su uspjeli to nekako, kako bi ja to rekao, popeglati, pa je to recimo širem pučanstvu prihvatljivo. Pa rekao bih da je to je stvar raznoraznih metoda proizvodnje koje ne znam koliko danas vremena imamo za razgovor o tome. Problem je u tome da je to kompleksna materija. Radi se o tome da veliki proizvođači, stvarno oni koji su na svim policama svih supermarketa po svijetu, veliki broj njih koristi upravo ove metode koje ste vi rekli, a to je rafiniranje nekvalitetnih ulja da bi se inicijalnom proizvodu maknule sve arome, svi mirisi i onda miješanje takvog proizvoda sa ekstra djevičanskim maslinovim uljem da bi se kemijski parametri doveli u rang onih koji su tolerantni. A vi na svom webu objavljujete zapravo kemijsku analizu svog ulja i čak tvrdite njemu da je vaše ulje
ajmo to ovako reći, nadstandard u nekakvim ekstra djevičanskim maslinovim uljima, koliko to ljudi mogu razumjeti, dakle, da ima niži udio slobodnih masnih kiselina, da ima niži peroksidni broj, koliko to ljudima zapravo znači? Onoliko koliko se educiraju. Ja ću sada probati ukratko objasniti. Naše ekstra djevičansko maslinovo ulje Bilini doista ima 8 puta niži udio slobodnih masnih kiselina i višestruko niži taj takozvani peroksidni broj koji ste spomenuli. Što to znači laički rečeno? Znači, što je niži udio masnih kiselina, znači da je plod bio kvalitetniji, znači masline su bile zdravije, kvalitetniji kao proizvod koji je došao u uljaru prije same prerade u ulje, a peroksidni broj što je niži, znači da je ulje sve dulje od početka procesa kvarenja. Analogno tome, što je viši udio slobodnih masnih kiselina, znači da su masline već prije nego što su ušle u proces prerade, su bile slabije kvalitete i što je viši peroksidni broj, znači da će se ulje brže pokvariti. Ok, dobro. A i možda još pitanje za kraj, među dobitnicima zlatnih medalja i u New Yorku, a vidjeli smo i na nekakvim drugim natjecanjima, svi su postali maslinari. Zapela su mi neka imena koja nikad ne bi povezala sa maslinama. Evo, vidio sam recimo Oila ulje koje proizvodi najveća hrvatska globalna IT telekomunikacijska tvrtka Infobit. Otkud oni u cijelom tom biznisu? Pa ja ljude ne poznajem osobno, ali vjerujem da znam u čemu je bila stvar, jer nije teško za pretpostaviti. Infobip je lociran u Vodnjanu. Vodnjan je dobro poznata maslinarska destinacija u Istri. Dovoljno je bilo da oni imaju određen broj stabala maslina, odnosno svoj maslinik ili više njih. U Vodnjanu imaju jednostavno toliko kvalitetnih stručnjaka koji im mogu pomoći po pitanju savjeta oko kvalitetnog uzgoja maslina na način da dođu do super zdravog ploda i imaju stvarno veliki broj kvalitetnih uljara, tako da u biti samo su zbrojili jedan i dobili su vrlo kvalitetno ekstra djevičansko maslinovo ulje koje je na kraju nagrađeno zlatom u New Yorku i svaka čast. A rekao bih i kao diplomirani ekonomist da pozdravljam tu njihovu odluku jer je diverzifikacija njihovog portfelja vrlo zdrava odluka, kao što znate i sami. Bolje imati više stvari kojima se baviš nego samo jedno. Evo, to je bilo ukratko ono što smo htjeli čuti o ovim nagradama. Puno vam hvala na dolasku emisiju Ovom razgovoru. Hvala vama, Željko, i pozdrav svim gledateljima. Eto, kad zbrojimo nagrade, hrvatska ulja po broju čine nevjerojatnih 10% od najboljih svjetskih maslinovih ulja. S obzirom na veličinu zemlje, to je ekonomski paradoks. Često olako zanemarujemo tu važnu činjenicu i ne koristimo je dovoljno niti za promociju zemlje, niti za promociju vlastitog gospodarstva. A hrana postaje najvažniji ekonomski resurs i izvor zdravlja nacije. Pa sad vi promislite još jednom. Poštovani gledatelji, ostanite uz HTV4. Vaš cjelodnevni izvor informacija. Studio 4. Od ponedjeljka do petka na 4.